Oho, ne budi šašava, dušo, ti jesi prava princeza? Nisam baš, ili se barem ne osjećam uvijek tako. Zašto? Kako to misliš? Nisam se rodila kao princeza. I ponekad osjećam kako moram dokazivati kako pripadam ovamu. Ja čitam i učim, ali uvijek ista stvar. Učim, ali čini se da nije dovoljno. Cipelice, haljenica, izgledam kao princezica. Imam knjige, ali da li je to za uspjeh dovoljno? O, kako da budem snažna za ovo sve, kad toliko puta sumnjam u sebe. Gledaju me, misleći da li sam princeza prava, al ovo je dan kad reći će svi da pripadam uz njih. O, zato bit ću snažna za ovo sve, jer ovo je moja prilika da uspijem. Da li su haljina i lepeza sve, jer rekla bih da vrijedi više što unutra je. Učinit ću to, položiti test, znam da uspjeti ću sve. Korake proć, vrijeme će doć, da tko sam pokažem. O, zato bit ću snažna za ovo sve, jer ovo je moja prilika da uspijem. Nekada znam pogriješiti, al moram čvrsta ostati, jer